Nie było mnie to spektrum. Iznenađen pozitivno. Vizualni pregled smo utvrdili da je stabula donje zdravo. Na deblu smo pronašli jednu šupljinu, međutim nije velike površine. Vizualnim pregledom kroši smo odredili određena mjesta na kojima će trebati napraviti redukciju, znači urezati pojedine grane kako bi smanjili opterećenje na te dijelove i time ćemo popraviti zdravstveno stanje stabla i produžiti njene izglede u budućnosti.